To je što se tiče ovog važnog događaja koji je danas trebao biti jedina tema. A sada ćete mi dopustiti da se osvrnem kratko na jučerašnje izjave predsjednika Republike koje su u eteru od sinoć navečer. Najprije nekoliko riječi o formi obraćanja koja nije nebitna. Ja sam se pitao da li je jučer izbio rat. Pitao sam se da li je jučer možda izbila neka nova epidemija. Pitao sam se da li je jučer možda se dogodio neki veliki potres, neka ogromna poplava, neki veliki požar, neka strašna nesreća u Hrvatskoj, a da mi u vladi za to nismo čuli. Odmah sam provjeravao da nije možda neki blagdan, kad ono nije Božić, nije čak ni Nova godina, a nije ni Dan državnosti. Ništa od onoga što je uobičajeno za formu obraćanja putem čitanja s blesimetra u nekoliko minuta koje smo vidjeli jučer. Dakle, forma krajnje neobičajena i u potpunosti nova za komunikaciju od strane institucije, u ovom slučaju Milanovića koji je izabran za predsjednika Republike, da komunicira na ovaj način. Pretpostavljam da je na ovaj način izbjegnuto, u dogovoru valjda sa svojim savjetnicima, da se dođe u rizik otklanjanja prisustva možda nekih novinara iz pojedinih redakcija, eventualno presici, ili pak rizika odgovaranja na moguća pitanja. To je vrlo važno da podcrtam aspekt komunikacijske forme koju smo svjedočili jučer. Drugo, sadržaj. Dakle, umjesto isprike koju sam jasno markirao kao preduvjet za daljnje razgovore između predsjednika Republike i predsjednika Vlade, s obzirom na sve ono što je predsjednik Republike, u ovom konkretnom slučaju političar Milanović, izgovorio na račun Vlade, na račun članova Vlade, na račun HDZ-a kao stranke, na račun mene osobno, na račun članova obitelji brojnih aktera u hrvatskom društvu. Vrlo je važno da za političke aktere, političke promatrače, shvatimo politički kontekst. Ovo nije uobičajena, redovita, normalna politička situacija kroz koju Hrvatska prolazi. Postoji jedan dio aktera u Hrvatskoj i političara i komentatora koji žele da to što slušamo i što cijela javnost pa i politička kultura u Hrvatskoj trpi njegovom ponovnom pojavom na političkoj sceni od kad je izabran za predsjednika Republike, da postane normalno. Ne. Ja iz principijelnog razloga, nikakvih osobnih razloga, stavljam čvrstu poziciju da to nije normalno. I da postoje ljudi u Hrvatskoj koji to neće prihvatiti i koji će se usprotiviti takvom ponašanju i pristajanju na političku nekulturu, na političko divljaštvo, na neutemeljene optužbe, na difamacije, na osobne razine komunikacije. Dakle, ja kao odgovoran političar, predsjednik Vlade, predsjednik HDZ-a, kažem ne, na to nećemo pristati. Ovo nije normalna komunikacija između dvoje izabranih ljudi na najviše demokratske dužnosti u Hrvatskoj, koja se zbiva van nekog konteksta. Ona se zbiva u političkom kontekstu i zato je bitno